Uz moju bih, dalje je bliže. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine saopćila je da ne postoji mogućnost da, osim direkcije, druga policijska agencija vrši neposredno osiguranje članova predsjedništva. Pismom su o tome obavijestili i predsjedavajućeg Milorada Dodika. Navode da je zakonom propisano da je organiziranje i provođenje fizičke i tehničke zaštite osoba i objekata organa Bosne i Hercegovine u nadležnosti direkcije za koordinaciju. Američka ambasadorica u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack, koja uskoro završava mandat, izjavila je kako predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik ostaje pod sankcijama SAD-a, odnosno na crnoj listi. Cormack je kritikovala neuspjeh BH političara u pogledu izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Potvrdila je da posvećenost SAD-a prema našoj zemlji i dalje ostaje vrlo jaka. Kada je riječ o Dodiku, to je zakon o sankcijama prema Zapadnom Balkanu. U Washingtonu imaju jako osjećaj prema Dejtonskom mirovnom sporazumu, a to je da taj sporazum ima ključnu ulogu u BiH i to treba braniti. U budućnosti ćemo raditi s Dodikom kao izabranim članom predsjedništva BiH iz poštovanja prema toj instituciji i ulozi koju tamo ima. Ovo je bila pojedinačna sankcija protiv Dodika. Nemamo nikakvih problema da sarađujemo sa RS-om, s građanima RS-a i vlastima.